svih koji drugačije misle, smatramo, dakle, prvenstveno ovaj program je temeljen na epidemiološkim mjerama, ali i odnosima za koje vlada nije ni na koji način niti inicirala, niti prouzročila, nego vlada odgovor. Kao što smo to činili od prvog dana našeg mandata, tako i sada, pristupa odavanju počasti naših vlada. A kako pristupa po vama onda predsjednik Republike? Dakle, moj stav je vrlo jasan. Kod izrade programa vodili smo se prvenstveno epidemiološkim mjerama, ali jednako tako ne možemo isključiti sve ono što smo svjedočili kroz ružni pristup, kroz jako ružnu retoriku koja je bila potpuno neprimjerena prema svima koji drugačije misle. Dakle, svi imamo priliku doći u Okučane i dostojanstveno odati počast poginulim hrvatskim. E sad, je presudila epidemiologija ili ružna retorika? Epidemiologija je bila temelj, dakle, a u konačnici na taj način svjedočili ste obilježavanju i komemoracije u Jasenovcu. Svjedočili smo i obilježavanju komemoracije i sjećanja na 30. obljetnicu pogibije Josipa Jovića, za koju smo, prateći epidemiološku sliku, prošli tjedan usuglasili program, dostojanstven program, onako kako to naša vlada radi, evo, već 5 godina. Dakle, Bljesak je jedna od ključnih operacija oslobađanja privremeno okupiranog teritorija u Domovinskom ratu. Bljesak ima preveliko značenje i Bljesak kao simbol oslobađanja domovine i slobode koju danas živimo očekuje i traži od nas, a poglavito njegovi sudionici, a na poseban način žrtve stradale u operaciji Bljesak, očekuju dostojanstveno obilježavanje i primjeren oblik pristupa u organizaciji. Dakako da smo ovdje, kao nažalost i prošle godine uslijed okolnosti, okovanosti pandemijom COVID-19, morali prilagoditi sami program i u skladu sa preporukom epidemiologa smo i ove godine organizirali sukcesivni dolazak delegacija, bit će 5 službenih vijenaca, od obitelji poginulih, nestalih i umrlih, hrvatskih branitelja, državnog vrha, pa zaključno sa županijom. Je akt od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo jedini mogući oblik, ako smo odgovorni, pa jesmo odgovorni, obilježiti taj važan dan. U samim Okučanima neće biti središnjeg programa, zapravo u Okučane će dolaziti sukcesivno delegacije polagati vijenac. Ja očekujem, onako kao što smo to činili svih ovih godina, da ćemo dostojanstveno odati počast našim hrabrim hrvatskim braniteljima koji su živote položili na oltar domovine.